Pozdrav svima vama koji brinete o svemu što beba treba. U ovom serijalu mi ćemo vam u tome pomoći i to razgovorom s doktorom Jovančevićem. Na što sve debljina već u takvo mladoj dobi može utjecati? Ono što je bitno reći, to je da je riječ o bolesti. Što se onda poduzima kako bi nam djeca bila mršava i spretna? Roditelj je taj koji određuje prehranu, koji određuje razinu tjelesnih aktivnosti. Zdrava prehrana, tjelesna aktivnost, boravak na svježem zraku. Doktore Jovančeviću, posljednjih godina mnogo se govori o debljini. Hrvati kao narod čak imaju i nelaskavu titulu. Na prvom smo mjestu po pretilosti u Europskoj uniji. Što je s djecom i debljinom djece? Kako tu stojimo? Dakle, tu smo mi, što se tiče djece, smo tu negdje na nekakvom 5. mjestu. Trenutno, ako govorimo samo o školskoj djeci, ali zapravo riječ je o jednoj vrlo ozbiljnoj situaciji. Naši podaci, dakle Hrvatski zavod za javno zdravstvo, oko 36% djece u dobi od 8 godina ima višak kilograma. Onda neka druga istraživanja koja smo radili su nam pokazala da problem debljine značajno počinje rasti tamo negdje od 5. godine života i onda preko školske dobi linearno raste do odrasle dobi kad 65 do 70% odraslih ima višak kilograma. Evo, takva je situacija i to je vrlo ozbiljno. Dakle, to doista kreće od rane dobi. Sad se možemo referirati na razvoj kod mališana, motoriku, kognitivne sposobnosti. Na što sve debljina već u takvom mladoj dobi može utjecati? Ne samo tada, već i kasnije u životu. Dakle, mi imamo jasno definirane uzroke od prije začeća. Dakle, ako je majka ima previše kilograma prije začeća, dijete ima nekoliko puta veću šansu da će biti debelo. Ako majka tijekom trudnoće dobije previše kilograma, a recimo ono što je zaštitno, na primjer, to je dojenje, jer negdje se procjenjuje tako do 17-23%, kako koji rad kaže, da zapravo dojenje smanjuje učestalost debljine kasnije. Smatra se isto tako, recimo, da nema slatkih napitaka, makar i prirodni, tako dalje, da je bilo 20% manje debljina. Dakle, to su ovako nekakvi okviri što se tiče rizika, ali ono što je bitno reći, to je da je riječ o bolesti. I to je jednoj podmukloj bolesti. U međunarodnoj klasifikaciji bolesti ta šifra je E66, pa se malo igramo kroz medije da li znate što je E66, dakle nisu oni dodaci prehrani, nego to je dijagnoza bolesti gdje zapravo imate dijete koje je vedro, veselo, dakle njemu ništa nije, a zapravo bolest tinjajuća polako kreće i praktički gotovo da ima nezaustavljivi trend prema odrasloj dobi sa svim mogućim posljedicama. Što se onda poduzima kako bi nam djeca bila mršava i spretna? Pa zapravo ja bih rekao da ne treba biti mršavi, nego da treba biti normalne u hranjenosti. Dakle, ne treba pretjerivati ni na jednu ni na drugu stranu. Da. Zbog ozbiljnosti ove cijele priče, tu pokušavamo na neki način senzibilizirati javnost, senzibilizirati roditelje da shvate koja je težina toga problema i na neki način im čak i pružiti pomoć kako će oni moći na neki način to prepoznati na vrijeme, držati pod kontrolom, jer ono što je bitno, dakle, dijete nema šanse bez pomoći roditelja. Dakle, roditelj je taj koji određuje prehranu, koja određuje razinu tjelesnih aktivnosti i tu roditelju treba na neki način pomoći. I zdravstvo i školstvo je tu da budu na usluzi, na pomoći roditeljima da zapravo usvoje nekakve zdrave stilove života i da te debljine bude što manje, odnosno da na vrijeme prepoznaju višak kilograma. To me zanima, kako se može najlakše prepoznati? Dakle, uobičajeno se koristi onaj indeks tjelesne mase, ali to je dosta komplicirano i za izračuna. I stručno, evo, kod kuće? Kod kuće, najjednostavnije, dakle, izmjeriti opseg struka u centimetrima i podijeliti sa visinom. Ako je rezultat 0,5 ili viši, imaš problem, treba se tome posvetiti. To vrijedi za curice, za dečke, za djecu i za odrasle, znači za sve vrijedi. I taj omjer, taj indeks je zapravo jedini
pouzdani pokazatelj rizika kardiovaskularnih bolesti u odrasloj dobi. Dakle, indeks tjelesne mase nije. Prema tome, to se vrlo lako može izvoditi više puta na dan i onda ako vidimo da idemo prema debljini, treba nešto poduzimati. Jer naime, trbuh nam je jako bitan jer zapravo masnoća koja se nalazi unutra u trbušnoj šupljini je ta koja producira kemijom preko 60 različitih kemijskih spojeva koji se šire po tijelu, rade jednu tinjajuću upalu i praktički nema organskog sustava na kojim oni ne rade štetu. Zdrava prehrana, tjelesna aktivnost, boravak na svježom zraku. Tako, dakle, umjerenost i ravnoteža u svemu. Ako ne znamo kako bi trebali živjeti, odnosno barem što se tiče tjelesnih aktivnosti, eto, prošećimo se 15 km zapadno od Zagreba, pa ćemo vidjeti vikende kako izgledaju u susjednoj državi. Dakle, može se, samo se tome treba posvetiti. Mislim, riječ je o vrlo ozbiljnom problemu, tako da ja ću vam samo par podataka dati. Recimo, ako imate dijete u dobi od 4 godine koji je u kategoriji jako velike debljine, očekivano trajanje života njegovo je 39 godina. Znači, skraćuje život. Povećava se neplodnost kod muškaraca i kod žena. Dakle, ima cijeli niz negativnih učinaka, tako da mi kao društvena zajednica se moramo tome posvetiti, kontinuirano pričati o tome, i vladine i nevladine udruge, i nadati se da će kroz nekoliko desetaka godina iskustva pokazuju se moći dogoditi nekakva značajna promjena, ali odustajanja nema. Kao društvo vjerujem da ćemo se okupiti i pripomoći, no kao što ste bili rekli, uloga roditelja je najvažnija, stoga moramo biti podrška i roditeljima i još jednom ponoviti da je ljubav poljubac, a ne keks, bombon ili pizza. Doktore, hvala vam lijepo i na ovome razgovoru. Gledamo se opet u sljedećoj epizodi s još jednom bitnom i zanimljivom temom.